Ovo je jučerašnja slika dima koja se vije iznad spaljenog sela Ćelije. Sličnu sudbinu prognoziraju i selu svega 10 km od Osijeka Tenjuk. Selo Tenje, iz kojeg je prošlog tjedna akciju čišćenja odmetnika onemogućio tenkovski JNA kadar, ponovno je dakle, zahvaljujući JNA, u rukama terorista. Izbjeglice iz Tenja pričaju. Poručili su da će nas poklat po Osijeku, da će nas tražiti, i tako, da. Djecu. To je sve komšiluk, opet moramo to reći, jer to niko nije došao iz Novog Sada ili odakle već se priča i tako. To su sve ljudi naši domaći iz Tenja staroga, zna se ko je. Četnika koje je bilo, bilo je njih možda 20-30 uvozni. Zna se da je Đuro Podunavac, mislim to mogu otvoreno reći. Mile Jajić, Simo Trbojević, sve se zna. Đuro Pešut i Mosiku šeta još iz njegove drvare je pucano, mitraljirano tamo. Nakon bitke iz sela Tenja pretpostavlja se da još na ulicama ima mrtvih i ranjenih, pa je s komandom vojnog garnizona dogovoreno da u selo uđu kola hitne pomoći uz pratnju vojnih transportera. Četiri automobila sa oznakom Crvenog križa ipak nisu ušla u Tenje. Četnici su ih zaustavili pod prijetnjom pucanja. Sudbina Tenjana, koji se još sada kao taoci terorista tamo nalaze, tako i dalje ostaje neizvjesna. A iz Tenja su četnici u dva navrata noćas minobacačima gađali farmu Orlovnjak. Na farmi i dalje stoji kao spomenik spaljeni traktor i prikolice koji su pogođeni iz vojnog transportera. I u samom Osijeku noćas su odjeknule tri eksplozije. Ovdje je rat, ljudi moji. Noće se po nama pucilo. Nekoliko eksplozija dogodilo se u najstražem središtu Vinkovaca. Ismira Silaša, sela sa većinskim srpskim stanovništvom i još jednog četničkog uporišta, ispaljeno je nekoliko topovskih granata na električni dalekovod u blizini Korođa. A od danas su, nakon ultimatuma Vinkovačkog izvršnog vijeća, tamošnjoj JNA kasarni deblokirani Mirkovci. A vojska se eto potrudila i da proradi plinovod koji su još prije 10 dana zatvorili odmetnici. Nakon sinoćnjeg mučkog JNA napada na policijski automobil te zračnog ataka na bazu zbora Hrvatske narodne garde kod Iloka, Vlada Republike Hrvatske uputila je danas oštar prosvjed Saveznom predsjedništvu tražeći da se odmah obustave JNA napadi na snage unutarnjeg reda Republike Hrvatske.